Ekološka baza na brdu iznad Karinskog mora dobiva trajnu umjetničku nadgradnju. Krhotine stakla prikupljene u akcijama čišćenja divljeg deponija postaju dio umjetničke instalacije. U Lončarima smo, iznad kanjona rijeke Bijele, pod Velebitskom zaseoku koji je nakon oluje prestao postojati, a danas ga u život vraćaju rijetki povratnici i ekološka, kulturna, umjetnička i aktivistička nastojanja. Ovo je Pueblo Escondido, imanje, OPG, višenamjenski kreativni prostor na 30.000 kvadrata prirode, sa tradicijskom kućom renoviranom do roba u faze. Bend se priprema za tonsku probu, lokalni proizvođači iznijeli su ponudu, čeka se predstavljanje instalacije i stakleno prelo. Događaj je dio projekta It is not too late, izraslog iz ekološkog pokreta okupljenog oko očuvanja prirode stjenovitog riječnog kanjona i čišćenja divljeg deponija sa začudnom staklenom stazom. Slogan je nadahnut eksperimentalnim filmom. Zadarski snimatelj, ekolog i sportski penjač čudio se nadrealnoj količini stakla i htio pridonijeti osvještavanju problema bacanja smeća u prirodu. Ja sam ga snimio misleći da od tog nema ništa. Da je sam taj trud zapravo uzaludan, da nema ništa od tih priča. Svijet ide k vragu, svijet ide k vragu, uđe na jedno, izađe na drugo. Da sam ga napravio tako šokantno, da bar proba ostati. I mislio sam da od tog nema ništa, ali onda se to zakotrljalo. Sad kad vidiš da to neke tvoje male stvari se nešto ovako veliko dogodi i dalje se to razvija, ta priča, ko zna u što to ide. Ne znam uopće kako opisati taj osjećaj. Tren se naježim na tren, samo se krene celit sam sa sobom. Organizacijama akcija čišćenja i projektnim prijavama zamašnjak pokreta zakotrljao je novosadski ekolog i marketigaš sa milanskom adresom. Vlasnik ovog eko-art imanja u izoliranom zaselku. Samo staklo se nalazi na zaštićenom području prirode, jel? Za koje nikog nije briga. Celokupna zajednica zapravo ne brine o tome. On je plod te zajednice u nekom trenutku tog čišćenja, uređivanja apartmana, prvenstveno devastiranih u ratu, jel? Tih kuća. Kasnije je on dobio formu puta na neki čudan način. Nismo potpuno sigurni kako je on postao put, ali sasvim sigurno ga je strojno neko rasporedio. Kad se izlet pretvori u let, volim kada krenem, kad se pokrenem. Volim kad se izlet pretvori u let, volim kada kreneš, kad se pokreneš. Nastavak pokreta započetog 2020. godine prvom akcijom čišćenja i sakupljanja krhotina stakla danas je projektno financiran. Uklopljen je u priču o zaštiti površine morskih travnjaka. U toj priči i instalacija umjetnika iz Kalifornije, rad odabran na natječaju o prihvaćanju nepoželjnog, među 46 prijava. Gradića je 5 tjedana, a ruku će mu dati i vitalniji od 10 stanovnika zaselka. Nagrađen je autor, dolazi iz Santa Monike i živjet će ovdje u 9. mjesecu ove godine i raditi zapravo na terenu i osluškivati ovaj prostor kako bi što bolje u suradnji sa prirodom i ovim dosta surovim okolišem i u suradnji sa ljudima koji ovdje žive izradio tu skulpturu koja bi ujedno trebala biti neki oblik skloništa, odmarališta za ljude koji ovuda prolaze. A prolaze ovuda putnici namjernici, izletnici, penjači, hodači na rastegnutoj vrpci nad dubokim kanjonom. Za prvomajsku akciju čišćenja i zabavni program zaslužni su zadarski planinari i sportski penjači. Čistili su stazu kojom se iz sela išlo na izvor Bijele i organizirali koncert Antenata. Znači, mi smo u kanjonu dole bazirani, tamo penjemo, stavili smo ove gurtne preko cijelog kanjona, hodamo po tim gurtnama
I tako da je dole taj penjački, highlinerski nekakav ono, krug ljudi. To je ekipa iz cijelog svijeta. Mislim, ima nas iz Hrvatske, iz Bosne, iz Španjolske, Maljorke, iz Kine su došli. Tako, baš ono, raznovrsna ekipa i tako, ima Talijana. Ono, ima nas od svukuda, ono, i svi smo usko povezani, zato je još uvijek nekako to mala nekako skupina ljudi koja se time bavi. I tako, ono, koristimo taj kanjon za ono, sport i za frekanciju i uživanje. Umjetnik Dodd Holsapple, koji stiže u Lončare kako bi kreirao instalaciju u suhozidu sa staklenim mozaikom prikaza lika Jegulje, u prstenastom obliku i namjeni za sjedenje, ukazao se videovezom. The glass will be used to recreate an image of rebirth or recycling. To be conscious of that is very important in us socially. To constantly think about how you can reuse or recycle or repurpose items. So using the glass from the area, collected from the area, and then reincorporating it into a piece of artwork that delivers a message, as well as creates a meeting place to maybe discuss those concepts or those ideas. Dočekali smo i stakleno prelo, odvajanje krhotina po bojama, kako bi umjetniku bilo lakše izraditi instalaciju u prostoru koja će se zvati Sea Glass Again i stajati nasred nekadašnje staklene staze.